Dobar dan svima. Ja isto neću dugo govoriti, nisam nešto posebno stavio sam si neke natuknice koje su se u međuvremenu toliko izaktualizirale. Naime, ja sam mislio sam na neki način isprovocirati ovo o čemu ću sad govoriti čitanjem dijela iskaza osumnjičenih u aferi Fimi Media i vjerujem da bi opet ali evo sva sreća nije manji je broj prisutnih, ali dakle jedno polazište koje se meni ovdje nameće oko ovoga, oko tih prijepora je da smo mi nužno ili nekakve i mediji i pravosudna tijela, neko ko je a priori na suprotnim stranama, ili moramo biti tako dobri partneri da ćemo 100% uvažavati jedni druge, što je apsolutno nemoguće i nikad se neće dogoditi poznavajući zakonitosti obiju profesija. Dakle, mislim da ono s čemu moramo težiti to je da jedni druge bolje razumijemo, poštujemo zakonitosti obiju profesija i naprosto budemo svjesni da će u tim odnosima, koliko god mi imali ovakvih seminara, radionica, biti iskakanja i biti situacija koje će možda biti koje će te odnose dovoditi do nekakvih usijanja, evo i recimo nekakvih traženja pooštravanja represije prema medijima ili potpune liberalizacije kaznenog postupka, što mislim da ni jedno ni drugo se nikad neće dogoditi, niti bi bilo dobro da se dogodi. Jer naravno da ako maknemo sebe kao novinare i gledamo se i stvar promatramo kao građane, pa mislim da niko od nas nikad ne bi pristao na situaciju da svjesno ometa neki kazneni postupak, istraživanje činjenica i da radi u prilog onima koji čine kaznena djela. Mislim da bi time i mi sami onda ušli u neku kažnjivu zonu. Ja sam uvijek za to, sjećam se da je bilo jedna situacija kad mi je jedan sada već bivši policijski visoki dužnosnik rekao da znate, veli, koliko i među vama novinarima ima, veli, onih koji su korumpirani ili na neki način surađuju sa kriminalcima. Kad bi mi to istraživali, vi bi nas razapeli u novinama i na televiziji. Ja sam mu rekao da ne, dapače, da ako imaju takvih dokaza, sumnji, da nek samo to izvole procesuirati. Mislim da će time pomoći onim novinarima koji časno i pošteno rade svoj posao, a oni koji to ne zaslužuju, onda mislim da koji tako rade ne zaslužuju da budu u novinarskoj profesiji. Da se ne bi shvatilo da ovo govorim iz nekakvog osobnog motiva, ali mislim da i ova najava hitnih izmjena Zakona o kaznenom postupku koji bi opet trebali onemogućiti curenje informacija iz istrage, mislim da tome naprosto treba prići trezveno, objektivno i realno, i mislim da koliko god se deklarativno ili zakonski takve stvari formulirale, svjedoci smo iz prethodnih razdoblja da se takve stvari nikad neće spriječiti i mislim da ne bi bilo dobro da se sve institucije, pa tako i istraga kao nekakva i osjetljiva faza naprosto zacementira i da nikad do pravomoćne presude nekakve informacije ne iscure u javnost. Postoje naprosto nekakve informacije u istrazi koje, pa i tako ih je zakon i formulirao, da se neke informacije kad je u interesu, kad se radi od općeg interesa javnosti i mogu dati, i mislim da treba postojati jedna razumna mjera u izvještavanju. Postoji naravno i situacija, a toga smo isto tako svjedoci, ne živimo u idealnom društvu koje je izgradilo demokraciju do savršenstva, da naprosto politika je utjecala, utječe i utjecat će na pojedine istrage, i mislim da je i dužnost medija da takve
ako do njih dođu takva saznanja, da ih onda otkrivaju javnosti bez obzira o kojoj političkoj stranci se radilo, da li o vladajućoj stranci ili o stranci koja je u oporbi. Dakle, mislim da je ono što mi tu možemo napraviti, možemo naći nekakav kompromis u izvještavanju, u pravilima. Pravila igre možemo postaviti na nekakve opće prihvaćena načela. Ja tu recimo moram reći da kad je riječ o komunikaciji sa Ministarstvom unutarnjih poslova, oni su zbog samih potreba za komuniciranjem napravili jedan sustav koji naravno nije savršen, ali u mnogome novinarima olakšava rad i može se vidjeti prema dostupnosti glasnogovornika. Mi naravno nekad ne možemo biti zadovoljni njegovim izjavama, on naravno brani stav ministarstva, ali ne može se reći da on recimo on u svako doba nije dostupan, pa čak recimo MUP je otišao toliko daleko da i u nekakvim popodnevnim satima ima i kasnim večernjim satima ima dežurnog glasnogovornika a i glasnogovornik naravno evo u ovim situacijama koje se recimo događaju oko prosvjeda je dostupan u zadavanje neke informacije, bilo za tiskane medije, bilo za kameru. Nažalost, to recimo u nekim situacijama i u nekim institucijama nije slučaj i mislim da tu pogotovo i Ministarstvo pravosuđa bi trebalo još poraditi na tome da ta komunikacija bude brža, da bude dostupnija i mislim da isto tako postoji jedna predrasuda prema medijima da mi moramo baš i da je ono što je možda i objektivno i doista interes javnosti, to uvijek nije interes medija i tu naprosto često puta to ne ovisi o novinarima, nego naprosto ovisi o uredničkoj strukturi. Dobro, ona je bila jučer ovdje, ali evo, ne znam, u tiskanim medijima sigurno nije bilo toliko riječi o ovoj konferenciji, niti mislim da će se ona baš previše dalje razrađivati, iako mislim da je ona itekako od interesa za opću javnost. I mislim da je to doista dio i da li baš naše krivice, ali mislim da naprosto se i u ovoj cijeloj priči oko praćenja korupcije, što se više bude i naglašavala potreba i uloga medija, mislim da će se onda i možda te teme lakše probijati i do javnosti. Možda sam u krivu, ali jer naravno jedno od osnovnih pravila da pogotovo tiskane medije pa elektronske sve više zanima uvijek zapravo polaze od konkretnog slučaja, a to ove neke opće i načelne teme se možda više obrađuju u nekim drugim prilozima, a ne u onom dijelu koji prati čisto događajne novine, iako smo svjedoci da se sve manje, pogotovo u tiskanim medijima, nešto prati kao događaj, ali naprosto elektronski mediji su nametnuli takav ritam da ono što je vijest, ono što je nekad bila vijest za tiskane medije, to danas apsolutno više nije i mislim da mi moramo tražiti nekakve nove modele kako ćemo pratiti određene stvari. Evo, mislim, s moje strane za toliko, ja bi više, ako postoji interes u nekoj diskusiji, da možda kroz nekakve praktične primjere vidimo kako naći te modalitete u kojima možemo poboljšati tu međusobnu komunikaciju. Hvala lijepo.